gdje mogu pronaći informacije o poslovanju poslovnih subjekata. Postoje brojni dostupni izvori informacija o poslovnim subjektima. Preporuka je koristiti pouzdane izvore informacija kako bi se dobile vjerodostojne informacije slijedom kojih se mogu donijeti odgovarajuće poslovne odluke te se zaštititi od prijevara. Izvori informacija ovise o vrsti poslovnih subjekata. Osnovne informacije o svim poduzetnicima, ustanovama, zadrugama i drugim osobama mogu se pronaći na web sjedištu sudskog registra. Na web sjedištu sudskog registra moguće je pronaći poveznicu na registar godišnjih financijskih izvještaja na kojem se nalaze javno objavljene informacije o poslovanju poduzetnika, obveznika primjene Zakona o računovodstvu. Informacije o poslovanju neprofitnih organizacija mogu se pronaći u registru neprofitnih organizacija. Osnovne informacije o obrtima moguće je pronaći u obrtnom registru. Nepostojanje poduzetnika u sudskom registru znači da on ne postoji. Nepostojanje obrta u obrtnom registru znači da obrt ne postoji. Navedeno je iznimno važno kako bi se zaštitili od prijevara. Stoga provjeravajte postojeće i potencijalne poslovne partnere na gore predloženim portalima.